Poštovani prijatelji, lijepi pozdrav iz grada Popovače u Sisačko-moslavačkoj županiji. Ovaj lijepi i ugodan grad je i sada navečer poseban. Iza mene se nalazi uprava grada sa gradonačelnikom, a preko puta te zgrade uređuje se novi lijepi trg u Popovači. Popovaču su obilježili plemstvo Erdudi, gdje postoji mali i veliki dvorac tih plemića. Ljudi se u ovome kraju bave stočarstvom, obrtima, vinogradarstvom. U Popovači postoji i jedan u ovome dijelu Hrvatske najvećih stočnih sajmova. Ovaj grad ima preko 10.000 stanovnika, a čine ga 13 naselja. Ja vas sve lijepo pozdravljam iz Popovače i do brzog i skorog viđenja u ovome lijepome gradu. Lijepi pozdrav!